srce Marijino prostor za utjelovljenje. Kad govorimo o srcu Marijinu, ne mislimo samo na vitalan organ, nego na ono čisto srce koje Boga gleda, kako Isus u blaženstvima veli. Mislimo na čisto srce koje Bog stvara, kako starozavjetni psalam bilježi. Kad govorimo o Marijinu srcu, onda mislimo na to kako je svatko od nas u majčinoj utrobi postao čovjekom. Srce Marijino poziva na povučenost i skromnost. Marija nije u carskom Rimu, gdje je zemaljska vlast za cijeli ondašnji svijet. Marija nije u Jeruzalemu, gdje je sveti hram i središte židovske vjere. Marija je u Nazaretu, u svetoj zemlji koja je sada u ratu. Mi smo danas jako uključeni u mnoga zbivanja, a Marija je po strani, pa ipak je sin kojega ona u majčinskoj utrobi nosi, gospodar koji preokreće povijest i spašava svijet. Srce Marijino je srce moliteljice. Prva njezina molitva zasigurno je njezino traženje milosti koju je kod Boga našla, kako anđeo potvrđuje. I zato njezino čisto srce nije prazno srce, nego je ona puna milosti. Njezina je molitva i kad Isusa kao dječaka pita zašto si nam to učinio. I kad rabija u Kani upozorava da je nestalo vina. Zanimljivo, pred kraj, pod križem, njezina je molitva šutnja. Nema riječi. A uskrsna molitva i zagrljaj sa Sinom Božim toliko su otajstveni i skriveni da nisu ni zapisani. Samo naslutiti možemo kako je onda ona zadnja molitva Marijina poslije toga, molitva s apostolima koji čekaju Duha Svetoga, sva obojena i nošena, zagrijana i ispunjena upravo tim susretom s uskrsnim Isusom. Zato se Mariji u molitvi obraćamo, pogotovo danas kad se sjećamo važne pobjede na Maslenici, koja je važan korak u obrani i oslobođenju. Molimo se u svjetskoj molitvenoj osmini, jer ona je majka svih Kristovih vjernika. Molimo se u ovoj za nas važnoj godini, u kojoj dajemo svoj glas i za one koji će nas zastupati u Europi, i za naš Hrvatski sabor i vladu, i za predsjednika Hrvatske. Molimo za onu političku snagu koja dolazi od sjedinjenja s Isusom, s njegovim križem i uskrsnućem. Molimo za one ljude koji će se istom ljubavlju i skrbi s kojom se brinu za sebe i za svoju obitelj preuzeti brigu za narod i državu. Zato danas imaju punu vrijednost naše riječi: Sveta Marijo, moli za nas grešnike sada.